Na Interliberu već tradicionalno najviše ide prodaja knjiga po sajamskim cijenama po 5, 7 do 10 eura. No rijetko se priča o skupocjenim primjercima koji isto nađu svog kupca. Tako je, najskuplja knjiga ove godine stoji gotovo 18.000 eura. Ima li zainteresiranih? Maja Oštroflis. 1477. Jer tada je nastala jedna od prvih knjiga koju je tiskao hrvatski tiskar Andrija Paltašić. Atičke noći od Aula Gelija najskuplja je knjiga na Interliberu. Cijena 17.500 eura. U Hrvatskoj postoje tri primjerka samo, s time da je naš primjerak u najboljem stanju. I praktički su ovakve knjige neprocjenjive. Ali opet, kako živimo od trgovine, nešto moramo napraviti bez obzira što je to velik novac, smatram da je cijena knjige više nego povoljna. To je jedini primjerak kojeg sam vidio 22 godine rada. Zato Daniel ovu 547 godina staru knjigu, odnosno inkunabulu, kako se nazivaju knjige tiskane do 1500. godine, inače čuva u sefu daleko od sunčevih zraka. Sada je i na akciji. Dajemo 20% popusta, tako ako se neko javi do nedjelje od 20 sati, knjiga je njegova za 14.000 eura. Ko bi kupio zapravo ovakvu knjigu? Neki kolekcionar ili? Ima kolekcionara u Hrvatskoj koji skuplja ovakve knjige, a nadam se da će ovaj naslov možda privući neku hrvatsku instituciju. Planiram dosta baciti oko na to. Ali ne izdvojiti 17.000 eura? Ne. To je malo velika cijena, ali kao ovisno koliko ima tih primjeraka. Ako ima malo primjeraka, vjerojatno je okej. Možda će ljubitelji dobre knjige i oni duboka džepa bez problema izdvojiti 5.000 eura za Atlas Venecijanskog zaljeva ili 2 do 4.000 eura za pojedina djela Marka Marulića ili Bartola Kašića. Na cijeni su i stripovi, pogotovo jugoslavenska izdanja iz 70. godina prošlog stoljeća. Prilično su rijetki. Ovo je posljednji primjerak na sajmu. Ostali su se već prodali. Izdanja Zlatna serija, Lunov Magnus strip, ovisno koji je junak, po cijenama to su super junaci jer cijene idu do 1000 eura za komad. Može se naći stvarno svašta od unikatnog šaha s metalnim figurama koji stoji 150 eura, knjiga o djelima talijanskog umjetnika Rafaela je 145 eura, isto kao i ova koju će obožavati ljubitelji Zvjezdanih ratova. Ne zanima me koliko košta, ako ja to hoću razumjeti. Iako je bogata ponuda knjiga za 3 i 5 eura, neke ipak nemaju cijenu i nisu na prodaju, poput kolekcije Malog princa. Mirjana ih skuplja godinama, ukupno ima 186 primjeraka Malog princa, prevedene su s japanskog, arapskog, turskog, tu su i najsitnija izdanja. Imamo baš onako dosta neobičnih plemena, Zulu imamo vjetnamski, imamo na glagoljici. Koliko vam još nekako nedostaje? 260 jezika je inače prevedeno u svijetu, eto, malo još sitno brojimo. Jer ljubav prema knjizi nema cijenu, ma koliko god ona visoka bila.